31. listopada 1825. godine u Zagrebu je rođen hrvatski političar, pravnik i pisac Eugen Kvaternik. Gimnaziju je pohađao u Zagrebu i Rijeci, a teologiju i pravo studirao u Senju, Zagrebu i Pešti. Zauzimao se za samostalnu Hrvatsku i uz doktorantu Starčevića svojim je državnopravnim spisima i saborskim govorima položio temelje stranke prava i pravaškoga svjetonazora. Sudjelovao je u revolucionarnim događajima 1848. pa mu je nakon toga, u vrijeme Bachove vladavine, oduzeto pravo da obavlja odvjetnički posao. Zbog toga je otišao u Rusiju, primio je rusko državljanstvo i svim silama radio na pridobivanju ruske vlade za ideju stvaranja samostalne Hrvatske. Kad u tome nije uspio, vratio se u Hrvatsku. Budući da je tada imao rusko državljanstvo, u listopadu 1869. godine Zagrebačkom je gradskom vijeću pisao molbu za pripadnost, odnosno, kako bismo danas rekli, državljanstvo. Ponizna molba Eugena Kvaternika, diplomiranog odvjetnika u Zagrebu u Mesničkoj ulici 130 obitavajućega, glasi: slavno gradsko vijeće godine 1858. bijaše molitelj prisiljen ostaviti krvarećim srcem tužnu svoju domovinu te u tuđinstvu potražiti blažije utočište u svrhu uzdržavanja života svojega i obitelji svoje, čimu otadžbina pritisnuta tada nezakonitim Njemacah vladanjem više niti obrane niti nužna proviđenja nije pružala, počim je on bio lišen svojega zakonito stečena prava odvjetovanja. Molbu Eugen Kvaternik napisao vlastoručno, sitnim slovima na pune tri stranice. Zapisnik sjednice na kojoj je gradsko poglavarstvo prihvatilo njegovu molbu vodio je August Šenoa, a odluku potpisao gradonačelnik Dragutin Cekuš. Kvaternik u zavičajnosti, nažalost, nije dugo uživao. Zauzimao se za samostalnu Hrvatsku i, ne vidjevši drugoga načina, u listopadu 1871. godine podigao je ustanak u Rakovici, poznat kao Rakovička buna. Planovi ustanika nisu se ostvarili. Ustanak je brzo bio ugušen, a sam Kvaternik ubijen. Zagrepčani njegovu žrtvu nisu zaboravili. Nekadašnji povijesni istočni ulaz u grad, međašni trg na kojem se nalazila mitnica i počinjala cesta prema Maksimiru i dalje prema Varaždinu, nazvali su po Eugenu Kvaterniku.